Moje ime je Petar Salečić i ja sam profesionalni glumac, diplomirani brodostrojar, inženjer brodogradnje, svirač gitare, pjevač i štošta drugo, ali ono što je najvažnije u ovom trenutku je to da sam Duart lice mjeseca za mjesec listopad. Predstava Dijete našeg vremena. A zašto? Zato jer radio sam je sa kolegama sa faksa, tako da je energija među nama bila vrhunska, a imali smo izvrsnu redateljicu i dramaturginju koje su iz nas znale izmusti te sokove kreativnosti. Je definitivno predstava Judita, koju sam radio na 4. godini akademije iz kolegija Scenski govor, a zbog toga jer izvodili smo je u vanjskom ambijentu, otvorenom ambijentu, tako da smo bili izloženi u procesu jakom suncu, ponekad vjetru, ponekad kišici, a navečer i hladnoći. Definitivno u zadnje vrijeme volim serije zbog tog osjećaja adiktivnosti kada me radnja privlači, kada željno iščekujem što će biti u sljedećoj epizodi. Naravno, ako je serija dobra. Kazalište, definitivno kazalište, zato jer se radi o živoj materiji i o nečemu što se događa tu i sada. Pa trenutačno nemam celebrity crush, mislim nisam ga dosta imao, možda ću u budućnosti imati, ali sjećam se svoje prve celebrity crush osobe, to je bila u 6. razredu osnovne škole, ni manje ni više nego Britney Spears. Pa definitivno u svom životu sam do sada bio noćna osoba, iako u posljednje vrijeme sam, što se tog pitanja tiče, dosta u sukobu interesa, naime jer sve se ranije i ranije budim. Video i audio produkcija zbog toga jer imam dosta svojih ideja što se tiče i glazbe i nekih glumačkih ideja. Pa evo, moj brat se voli prisjetiti kad sam ja mislio da su hrenovke repete. A kako se to dogodilo? Kako sam ja to zaključio? Dakle, bio sam u srednjoj školi u Dubrovniku, u učeničkom domu i imali smo za večeru hrenovke i pomfri. I jedan je učenik došao do kuharice i pitao da bi on repete i ona mu je izvadila hrenovku na njegov tanjur. I eto, logičkim zaključivanjem ja sam zaključio da su hrenovke repete, to jest da je repeta dubrovački naziv za hrenovku. Ne znam točno kako bih nazvao, zato jer to mi je dosta ovako teško, dosta je teško pitanje jer se tiče, duboko je pitanje jer se tiče neke srži mojeg bića.